Malo više od mjesec dana dijeli nas do početka svjetskog prvenstva u atletici koje će se održati u Londonu. Hrvatske predstavnike predvodit će naša najtrofejnija atletičarka Sandra Perković, no dobre rezultate možemo očekivati iz bacališta kugle. Nastup na svjetskoj smotri s nestrpljenjem očekuje mladi Livnjak Filip Mihaljević koji formu brusi u Splitu. Na splitskih plus 35 za ulazak u ovoljetno londonsko finale. 25-godišnji bacač kugle i diska Filip Mihaljević, inače član splitskog ASK-a, po paklenoj vrućini priprema se za svjetsko prvenstvo u kolovozu u Londonu. Paklena će mu biti konkurencija, no unatoč tome nada se dobrom plasmanu u bacanju kugle, koja mu je, priznaje, mnogo draža od diska. Ja očekujem da ću ući u finale. Moji rezultati pokazuju da sve usmjerava prema tome da ću ući u finale. Filip, inače rođeni Livnjak i student ekologije i njemačkog jezika na američkom sveučilištu Virginia, pobjednik je američkog sveučilišnog prvenstva u bacanju kugle s osobnim rekordom 21:30. Bilo je 12.000 ljudi na stadionu. Mi ne dobijemo toliko često puno veliku publiku i veliki stadion, međutim ovo je bilo 12.000 ljudi i ljudi stvarno prepoznaju velike rezultate, tako da me uvijek užitak baca gore. Bivši nogometaš u atletici se našao relativno kasno, s 18 godina. No za velike rezultate, kažu, nikad nije kasno. Pogotovo ako uz fizičku imaš i mentalnu snagu. Stoga Filip svakodnevno trenira u psihologa Jaimea, inače Španjolca iz Malage. Za ostvarivanje vrhunskih rezultata i osvajanje medalja na velikim natjecanjima iznimno važne mentalna snaga i koncentracija. One su često presudne na takvim natjecanjima. Kažu da je glava sve vrlo važno, mentalni trening. Hoće li jednoj od najvećih hrvatskih uzdanica za finale u istinu i pomoći, saznat ćemo već za mjesec dana u britanskoj prijestolnici.